Danas je donesena odluka o početku pripremnih radova za izgradnju starog mosta u Mostaru koji je srušen 9. novembra 1993. godine od strane bojovnika HVO-a i Hrvatske vojske. Na sjednici odbora za izgradnju starog mosta kojoj je osim velikog broja mostarskih stručnjaka prisustvovao i gradonačelnik Mostara Safet Oručević, zaključeno je da se odmah krene sa vađenjem kamena iz Neretve kako bi se ponovo upotrijebio za izgradnju starog mosta. Na vađenju kamena radit će ekipe mostarskih ronilaca, a ne treba sumnjati da će u ovom značajnom poslu sudjelovati veliki broj Mostaraca kojima je stari most u srcima i koji jedva čekaju da njegova izgradnja krene. A kad krene, sigurni smo da će to biti najmnogoljudnije gradilište u Bosni i Hercegovini.